u Novom Sadu. Drugi međunarodni susret oldtimera. Ću vam pokazati ko je pobjedio. Pogledajte ovo. Ovo se zove oldtimer. Kakav Opel. Wow. Ovo je igračka. Puno je auto iz Hrvatske. Iz Zagreb isto. Još jedan iz Zagrebića. Evo i tu nam je Zagreb. Opet Zagreb. Danas je drugi dan. Ajmo vidjeti što danas ima. 2 crvena. Još jedan iz Hrvatske. Evo ima i Slovenaca. Ovo je hit. Policija i vatrogasci. Kako dobro. Oh my god. Jurić glavom i bradom. Vidi ga. I jedan divan primjerak Maseratija. Ludo dobro izgleda. Još zanimljivih primjeraka. Ovo moram priznati da nisam nikad vidjela. Jugo, Cabrio, čovječe. Pa slatki su.